Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Govori sestra Slavka Sente, Dominikanka. Na današnju sedmu vazmenu nedjelju snažno i duboko odjekuje u evanđelju Isusova velikosvećenička molitva. U njoj otkrivamo za koga moli. Isus moli za svoje učenike, apostole svih vremena, a jednako tako i za svakoga od nas koji na njihovu riječ povjerujemo i u skladu s tim djelujemo. Znade Isus dobro da njihovo poslanje neće biti lako. Najprije moli da budu jedno, i to ništa manje nego kao što je On jedno s Ocem Nebeskim. Znao je i da će njegove sljedbenike svijet mrziti kao što su i njega mrzili. Znao je da će biti kušani napaću nesloge pa i razdora, zato ih je htio molitvom zaštititi. Možda danas, kad vidimo tolika zastranjenja, još bolje razumijemo zašto je Isus tako usrdno vapio Ocu za svoje učenike. Zato je važno da pastiri trajno ukazuju i usmjeruju svijet da uzvjeruje, spozna istinu i spasi se. Jer, kako kaže knjiga Otkrivenja, evo, dolazim ubrzo i plaća moja sa mnom, naplatit ću svakom po njegovu djelu. Na današnji se dan obilježava i spomendan svetog pape Pavla VI. Bio je veliki reformator crkve. Rođen je 1897. preminuo 1978. Za papu je izabran 21. lipnja 1963. Bilo je to teško, sudbonosno vrijeme za svijet i za crkvu. Na čelo kongregacije za nauk vjere postavio je našeg kardinala Franju Šepera. Pavao VI. Se usredotočio na nastavak i zaključenje Drugog Vatikanskog sabora, koji je trajao od 1962. do 65. Za vjernike najznačajnija koncilska obnova bila izmjena obreda. Misa više nije bila služena na latinskom, nego na narodnom jeziku, sa svećenikom okrenutim prema puku. Samo dan ranije, papa je objavio i povijesni čin ukidanja međusobnog izopćenja Rima i Carigrada, kojim su se 1054. udalili istok i zapad i započeli veliki raskol. Ali dogodila su se i dva velika problema u crkvi: širenje sekularizacije i nedostatak unutarnjeg jedinstva. Među drugim enciklikama Pavla VI. Spomenimo Populorum Progressio i Sacerdotalis Celibatus. U prvoj enciklici govori o napretku naroda, u njoj iznosi svoju viziju pravednijeg svijeta. Druga enciklika govori o nužnosti svećeničkog celibata. Godine 1968. izdaje encikliku Humane Vitae, u kojoj piše o vrijednosti ljudskoga života od samoga začeća. Ta je enciklika naišla na burne reakcije kod mnogih ljudi, sve do naših dana, i obilježila njegov pontifikat. Sam je papa 1968. na jednoj audijenciji rekao: "Nikada nismo tako teško osjećali težinu svoje službe kao u ovoj stvari." Protiv enciklike prosvjedovalo se u cijelom svijetu. U Njemačkoj su ga čak otvoreno pozvali na papino odreknuće. Crkva se našla u krizi. Na njegovu papinskom ustoličenju münchenski nadbiskup Döpfner je rekao: "Papa Pavao bit će nam u borbi koja traži mnogo smionosti i odgovornosti siguran vođa u sili Duha Svetoga. Zbog toga se možemo u njega pouzdati, a za njega se žarko moliti." Završen citat. A nakon smrti Pavla VI, koji je umro 6. kolovoza 978. možemo mirne duše reći da su se njegove prognoze o novome papi obistinile i ostvarile. Njegovo je proglašenje svetim 2018. to i definitivno potvrdilo.